A mi se ponovno sa domaće teme koja je podijelila javnost i uzrokovala velike reakcije u javnosti, dakle slučaja Mirele Čavajde, okrećemo ponovno temi Ukrajine. Naš idući gost je ukrajinski veleposlanik u Republici Hrvatskoj, gospodin Vasilj Kirilić. Gospodine Kiriliću, dobar dan i dobrodošli u program N1. Dobar dan, hvala vama na pozivu. Dakle, idemo prvo prokomentirati danas proslava Dana pobjede u Moskvi. Kako ste doživjeli govor Vladimira Putina, sve što je on izrekao na toj paradi u sklopu koje Rusi dakle slave pobjedu Sovjetske Rusije nad nacističkom Njemačkom? Kako ste doživjeli poruke upućene Ukrajini i što iščitavate zapravo iz njegovog govora? Što bi se dalje moglo dešavati po pitanju ruske invazije na Ukrajinu? Danas diljem Europe se obilježava Dan Europe. Isto koristi se ova riječ pobjeda i kao i Dan pobjede. Ali s vremenom riječi i slike, ako i su važni, ali se promijenja, značaj se vrlo promijenja. Danas kad govorimo što nešto prije nekoliko, bih rekao možda bi godina, bilo je vrlo snažno, vrlo bitno, sad se već promijenilo. Pobjeda ne je parada. Pobjeda nije hura, pobjeda nije slava. Pobjeda to je sjećanja. Pobjeda to je poruka sadašnjim i budućim naraštajima. Pobjeda je mudrost i solidarnost i upozorenje od zla. Mislim da svaki dan, svaki put u današnjem trenutku bi trebalo da se smatra, da se komentira na ovaj način pobjedu. Pobjeda to je kad vođa naroda posjećuje stražara slobode. Pobjeda kad jedan kod druga staje rame uz rame zajedno s Ukrajinom, s Ukrajincima koji sad brane slobodu, koji sad brane i Europu. To je pobjeda. Sva druga što čujemo, to je nešto što proizlaze od ovog izma o kojem smo već pričali puno, iz nacizma, sad možemo reći sva što se dogodilo u Ukrajini, sva što se dogodilo u blizini Kijeva, u Buči, u Irpinju, u Borodjanci, još ne znamo šta se dogodilo u Mariupolju, u Harkivu. To je nešto što može da se govori kao nova vrsta nacizma, kao rašizm. To je nešto što je ključno, može da se reći, da se osjeća danas u ovaj dan koji se zove kao, ajde da rečem, kao Dan pobjede. Da, nekako se očekivalo da bi Vladimir Putin danas i službeno mogao Ukrajini objaviti rat, što bi značilo i potpunu mobilizaciju, da bi možda proglasio aneksiju Mariupolja. Ništa se od toga nije dogodilo. Je li to zato što zapravo Ukrajinci se i neočekivano dobro i hrabro brane u ovoj ruskoj agresiji, pa Rusija nije ispunila svoje vojne ciljeve koje je trebala, ili su možda očekivanja bila prevelika da bi Putin tako nešto danas objavio? Kako gledate na to? Već se dogodilo. Dogodilo se ne samo 24. veljače, dogodilo se prije 8 godina. I to traje već stoljećama. Tako se dogodilo, ako neko koristi ovu riječ, neka operacija, traje rat. To je jedan brutalni rat Ruske federacije protiv Ukrajine. I s jednim, bih rekao, groznim posljedicama. Tako ne je bitno da se nešto zove ili sad da se proglašava kao neka druga vrsta djelovanja. To je rat i ne bi trebalo sad još jednom da se o tome govori. Ali rat na ovaj izvrsno, izuzetno brutalni način. Ukrajina brani, Ukrajinci brane svoju zemlju. Ukrajinci brane svoje kuće, svoje obitelji, svoji unuci. I tako mi smo na strani istine i to je naš dug. Dugujemo, branimo. Hrvatska, to je velika lekcija za nas, država koja je obranila svoju neovisnost. Mi smo sigurni, vjerujem, snažni smo duhom i obranit ćemo isto neovisnost Ukrajine.
Evo kada kažete da je i Hrvatska prošla rat, kada je riječ recimo o našem predsjedniku Milanoviću, u Ukrajini se čuju ocjene, barem po nekim portalima, nisam primijetila da je to i službena ocjena ukrajinske vlasti, da predsjednik Milanović je proruski čovjek i da je on neprijatelj Ukrajine. Slažete li se vi s takvim ocjenama ili su one pretjerane? Krepi nas nešto drugo. Krepi nas da Vlada Republike Hrvatske, da Hrvatski sabor, da Hrvatice i Hrvati vrlo snažno podupiru Ukrajinu. To je stav Hrvatske. Svakim dan dobivam puno pisama od Hrvatica i Hrvata s jednom pitanjem. Još sam spreman braniti Ukrajinu, spreman sam pomoći Ukrajini. To je stav Ukrajine, Republike Hrvatske. Drugo ne bih komentirao. Ne biste komentirali ništa po pitanju predsjednika Milanovića? Za nas bitan je stav hrvatske vlade, za nas bitna je vrlo stav pozicija Hrvatskog sabora koji vrlo snažno podupira Ukrajinu. Daje jednu snažnu poruku podrške Ukrajincima i Ukrajini. To je vrlo bitno i to je za nas stav Republike Hrvatske po pitanju što se sad tiče Ukrajine. Dobro, kada je riječ o europskom putu Ukrajine, Ukrajina bi željela postati članica Europske unije. Govori se i o tom nekom ubrzanom postupku pristupanja, međutim nisu sve članice Europske unije tome sklone, a i sama Ukrajina će morati također dostići određene demokratske standarde kako bi ispunila uvjete za pridruživanje Europskoj uniji. Očekujete li vi da će to doista ići po ubrzanom postupku i je li Ukrajina, ako otklonimo sad ovaj rat, i po svom uređenju spremna za članstvo u Europsku uniju? Puno je prigovora da Ukrajina zapravo nije baš previše demokratska zemlja. Može puno toga da se komentirati, ali vrlo jednostavan odgovor na vaše pitanje. To je Ukrajina danas brani slobodu, Ukrajina danas brani demokraciju, principi na koje je izgrađena Europska unija. To je odgovor na ovo pitanje. Sve drugo to je pokušaj manipulirati. Od druge strane, što se tiče pregovora, što se tiče procedure, to je pitanje na stolu, to je pitanje pregovora, ali mi smo uvereni da smo apsolutno postali kao jedan temelj integraciji sa Europskom unijom. Mi smo spremni i smo uvereni da ova procedura bit će apsolutno procedura koja je za nas i za Europsku uniju, da na brz način kao zemlja, još jednom želio bih naglasiti, kao zemlja koja brani danas ključne principe na kojim je izgrađena Europska unija. To je zemlja spremna i bi trebalo da bude integrirana u Europsku uniju. I evo još jedno pitanje. Gospodine Kiriliću, jučer je u posjeti Kijevu bio i premijer Andrej Plenković. Već su brojni državnici i europski i svjetski bili u Kijevu. Kako gledate na ovaj posjet? Obećano je da će Hrvatska i dalje financijski pomagati Ukrajinu, ali i pomagati njen europski put, dakle njeno članstvo u Europskoj uniji. Ja sam spomenuo šta je znači pobjeda i sam rekao da pobjeda to je kad vođi naroda posjećuju stražara slobode. Tako postupaju jaki, tako postupaju ovi koji gledaju u sutrašnjicu. Na ovaj način tako je učinio predsjednik Republike Hrvatske, gospodin Andrej Plenković, koji je posjetio Ukrajinu stajući rame uz rame s Ukrajinom i s Ukrajincima. Koji je posjetio Ukrajinu krajem prošle godine i potpisao deklaraciju o europskoj perspektivi Ukrajine. Od druge strane, sad 8. svibnja, kad je dan sjećanja, kad je sad dan sjećanja na poginuli od nacizma, a sad od nove vrste nacizma, rašizma, vrlo bitno je da budeš u Ukrajini, vrlo bitno da budeš rame uz rame s Ukrajinom, s predsjednikom Ukrajine, a isto s Ukrajincima. Hrvatska
je dala veliku podršku Ukrajini, kao iskustvo razminiranja, kao drugi vrste podrške i financijsko isto. Ja mislim da Hrvatska je jedan veliki promotor ukrajinske integracije Ukrajine prema Europskoj uniji. Zahvaljujem na tome i koristim ovu priliku zahvaliti predsjedniku Vlade Republike Hrvatske na ovom posjetu, a najviše na ovoj snažnoj podršci Ukrajine koja sad brani slobodu, demokraciju i koja sad se sprema integrirati se prema Europskoj uniji. Dobro, gospodine Kiriliću, puno vam hvala što ste bili gost u programu N1, analizirali i Dan pobjede i situaciju u Ukrajini. Nadamo se, iako su procjene da rat neće brzo završiti, da ipak makar nekim čudom ta ratna razaranja neće više predugo trajati. Hvala vam još jednom. Hvala vama isto, hvala.